Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo u obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 139, Kula. Visok je 863 metra i nalazi se na planini Omiškoj Dinari. To je sve regija broj 18, Dalmacija, po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti iz poznatog grada Omiša, poznati po onim stjenama i ušću rijeke Cetine u Jadransko more, u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Ljeto je, očekujemo dosta vruće vrijeme, tako da probat ćemo se obući što kraće, iako se moramo i zaštititi od sunca, tako da će biti neki kompromis. Evo sad, prije nego što krenemo, komut ruta, da vidimo gdje ćemo se parkirati, kud ćemo hodati, šta bi sve moglo vidjeti, znači to je naš standard. Iako u videu vidite točno kud smo išli, jer nekad se razlikuje plan od onoga što smo uspjeli obići. Evo ruta. Ruta, evo ga, tu smo, 139, Omiška Dinara, 863 metra, vrh Kula. Vidite, doći ćemo ovdje u Omišu. Tu idemo po ovoj cesti, put Borka. Tu, Borak. Put Sveti Stipan, Lelasi. I tu ćemo negdje probati se parkirati. Evo, tu je neki zavoj, ovdje piše da je neka drugčija cesta. Čečuci. Pešići, Lelasi. Znači, uglavnom to je Omiš, a sad ova manja naselja vidjet ćemo. I onda idemo tu do vrha. Očekivano vrijeme hoda 2 sata i 15 minuta, 4,70 km, znači 4,7 km. 520 metara gore i isto toliko dolje. Na putu imamo sklonište Luda kuća i imamo vrh Kula. Znači dvije destinacije. Većinom je planinarski put. Cesta je samo ovdje malo tu na početku. Da vidimo profil uspona. Pa, 29, 20, 30, 40. Dosta je strmo od početka, 30-40%, to je baš strmo. Strmo. Onda malo ravnije, planinarska kuća, 20, prije vrha isto strmo, ali manje strmo nego na početku. I kod samog vrha je ravni dio. A uzet ćemo vjerojatno moju žutu onu planinarsku torbu, možda 3 litre vode, ne znam. Hrane neću ništa uzimati, nije to daleko, 4 km, to je kratak vrh. I od opreme, znači od sunca se moramo zaštititi i to je to. Evo, znači vidite, to je to, Omiš, tu je autoput, znači tu moramo doći do Omiša i onda idemo do vrha Kula. Pogodi bi trebali biti na otok Brač i tu prema Mosoru i prema Biokovu. Evo, to je to, znači to je neki plan, ovdje ćemo se parkirati, idemo do vrha i to je to. Evo, sad da vidimo gdje smo se to parkirali i idemo u obilazak vrha Kula. Idemo. Evo nas, tu smo se parkirali i ovdje vam je super usko, jedva se mimo lazite s autima i tu gore negdje je kraj ceste. Došao sam skoro do kraja ceste, ali tamo negdje je valjda vrh i dolje se vidi more. Evo, kako velika muha. Vidite, tu sam se parkirao i stavio sam ispred tri kotača kamen da auto ne ode dolje. Još se niti ne vidi koliko je tu, baš je dosta strmo. I ovdje se već malo vidi Omiš, dolje plaža i to. A vjerojatno ćemo vidjeti i bolje kad odemo malo dalje. Evo sad, prije nego krenemo, kao i uvijek, da pokrenemo rutu. Omiška
Dinara vrhku. Vidimo. Evo. Više manje po planu smo stali. Razlika je možda 5 metara ili 10. Znači, tu sam ja vidio kraj ceste i tako sam i planirao da stanemo tu negdje pri kraju te ceste. I ima ovih ugibališta sa strane, malo se teže okrenuti i tako, ali može se. Zatvorili smo. Tu sam se okrenuo. Okrenuo i onda ovako stao. Kako će biti kad se vratimo, da će biti sunce. Trebalo sam možda više malo stati. Ali ne mislim se pomicati jer je dosta teško i jako je strmo. A ovo vam je pogled. Jedan od pogleda na Omiš. Znači tu smo. Sad idemo na Omišku kulu. Omiška kula, još dva vrha na Mosoru i onda smo sve obišli u Dalmaciji. Ništa, idemo tu gore dalje pa ćemo vidjeti dok ide asfalt. Idemo, evo ovdje je jedna od najviših točaka. Znači ovdje dolje sam se ja parkirao, vidite. A tu se možda možete okrenuti. A možda možete i gore više od ovoga. Vidim da ovi Njemci idu dalje. Mislim, tu se možda okrenuti. Baš da vidimo gdje će oni. Možda oni znaju bolje mjesto. Zaokrenuti se. Evo oni su ovdje gore parkirali. Idemo dalje, idemo do vrha kula. Haj! Haj! Hi. A tu se teško može tako krenuti. Ovdje gore vidim još automobil. Ovdje je možda najbolje. Da. Znači idite ovdje do kraja. Najbolje mjesto za parkiranje. Tu ima i hladovine. I ima više mjesta. Evo, zato gledate moje videe. Tako da znate gdje ja pogriješim. Vi nećete. Evo, znak vrha kula lijevo. Malo hladovinu. Omiš, Baličići, Pešići, Čečuci. Omiš jedan sat. Evo tu vam je najbolje. Ok, to je to. Idemo sad ovdje dalje gore, idemo. Ovdje vam je početak staze. I već su iznad nas stijene. I ovdje za sad ima malo hladovine.
Iako je već dosta vruće u 10 ujutru. 10:40. Malo sam kasnije krenuo. Htio sam krenuti od doma u 7 sati. I ovdje bi bio negdje oko 9. Ali mi je baterija na solarnom bila skroz prazna. I onda sam čekao 8 sati da se malo pripuni, da upalim zamrzivač, da mi se preko dana ribe i stvari u zamrzivaču ne pokvare. I tu sam izgubio umjesto 9, sad sam ovdje u 10. Piše 2 sata do vrha. Znači da sam bio u 9, onda bi možda već oko 11 bilo i gore. A sad ćemo biti oko 12. Pola 1, kad je najtoplije. Evo ga, idemo dalje. Malo smo se popili, evo jedan pogled prema Omišu. I moru. I desno su stijene. I za sat idemo samo gori. Aj, cijelo vrijeme ćemo ići samo gori. Ima 600 metara uspona. Ići cijelo vrijeme. Ide samo uspon. Skroz do vrha. Evo vidite, malo je hladovina, malo je ovako neotvoreno. Onda kad tu hvatimo hladovinu, onda malo odmorimo. Onda idemo dalje. Vrh je na 800 metara, to nije dovoljno da bi gore bilo nešto hladnije. Trebalo bi biti barem 1000-1200 metara. To je Omiš i tu se ulijeva rijeka Cetina u Jadransko more. I nastavljamo gore prema vrhu, idemo. Još jedan pogled na Omiš. Preko puta je Brač i dolje je Omiš. U daljini je Split. I mi nastavljamo, iznad nas su stijene. Prvo je sklonište, vidio sam neko sklonište. Trebalo bi biti šuma i onda iz toga izlazimo od skloništa. Do vrha je još 200 metara uspona i tamo nema šume, tako barem na karti izgleda sad. Valjda je tako. Evo natrag u hladovinu. Idemo dalje, do skloništa bi trebalo biti ovako, malo šume, malo sunca. Idemo, još jedan pogled i dalje se penjemo. I svako malo uzmem slike za svaki slučaj, ne znam. Jer mi idemo od Omiša, mi idemo prema jugu, pa ne znam da će se vidjeti s vrha. A tako da evo, velika plaža i Ušće. I vidite, ovo je zanimljivo, nastavak gore. Sve ovi lukobrani i vezovi za brodice. Evo, idemo dalje. Ovdje je malo jači vjetar, što čak i koristi. Nije toliko vruće. Sad smo se mimo išli s nekim Poljacima, oni se spuštaju. Par i dijete. Da, još jedan pogled. I desno stijena. I sve smo bliže skloništu.
idemo dalje. Još jedan savršen pogled. Evo, teško je ne snimati kad se ovo vrijeme savrša. Tu čak vidimo i Split i tamo Mosor u daljini. Evo su stijene pokraj nas. I avion je iznad nas i tako. Dolje vidite glisere, kako se igraju. A mi nastavljamo ovdje gore. Evo. Omiš. Idemo dalje. Tu smo, planinarska kuća. Luda kuća. 650 metara PD Imberomiš. Evo, planinari se vraćaju. I ovdje je... Opa. Evo, ovdje su znakovi. Zdravo, haj. Dobar dan. Evo, kazao. Omiš 2 sata, Vidjelica ravno 2 minute, Vrhkula 1 sat. Podašpilje 1 sat i 30 minuta, Lokva 2 sata i 30. U povratku možda posjetimo i Zdravohaj, posjetimo i Vidikovac. Evo, šuma. Luda kuća. Tamo gore je vrh. H2, ovdje je znači voda. Da vidimo kako to izgleda. A tu je još nešto, možda sklonište. Aha, vidite, tu je voda. Nešto kao bunar mali. Stvorimo. Da vidimo ovdje. To je možda sklonište. Ne. Ne, sve je zatvoreno. Mislio sam da je tu možda sklonište. Evo. Sad ćemo malo odmoriti. Sredina dana je vruće i tako. Evo ga. Tu smo. Evo. Pauza pa nastavljamo dalje. Ovdje od kuće je zanimljivo velika neka trava i šaš. Kao da smo u močvari, a iznad 650 metara smo. Ne znam kako je to moguće. Sad idemo ovdje gore. I mislim da bi trebalo biti otvoreno bez zakona kad izađemo iz ovoga. Biće jako vruće. Idemo. Zanimljiv dio, izašli smo iz onog kao močvarnog dijela i ovdje je sad osigurano čak i sa konopima. Pali su mi štapali. Osigurano s konopima i užitima. Evo tu gore. A mislim da bi se moglo i bez njih, ali eto. Tu su valjda htjeli ovi momci iz PD Omiša malo još dodatno to urediti. Evo, malo je pogleda. Sad počinje pravi uspon. Idemo. Penjamo se još 63 metra i staza je bolja nego sam očekivao i nego sam vam rekao. Ima raslinja, nije toliko strmo, ima hladovine. Evo, zapravo je skroz ok. Pogled dolje. Već smo iznad svega i svačega. Svega će sigurno biti još bolje pogled. I sad polako nastavljamo. Znači na 600
Na 800 metara smo, znači još 63 metra otprilike, jer vrh ima 863 metra. A vidite, takva je staza, može se, nije uopće preteško, ima i hladovine, evo sad stojimo tu u hladovini i tako. Visoko raslanje. Idemo dalje. I posljednji dio do vrha. Malo ide po kamenju. Vidite, tako. Uglavnom nije preteško, kamenje nema velikih uspona s jednog kamena na drugi, nego sve se ide polako, postepeno. Evo, idemo do vrha, tu gore je vjerojatno vrh. I onda ćemo vidjeti pogled. Idemo, da, vrh Kula. Stigli smo. Evo, ja sam već uzeo i žig. Tu mi je knjižica, nek se samo žig suši. Dok mi malo vidimo. Evo, Kula. Dok mi malo vidimo panoramu i sve ostalo. Evo, tu smo. Vrh Kula. Omiška Dinara. Uf. 863 metra. Tu smo. Stigli smo. Tako izgleda vrh. A i eto, idemo da vidimo malo panoramu. Evo, krenut ćemo od sjeverozapada. Tu dolje je kanjon rijeke Cetine. I ovo preko bi valjda bio Mosor. A možda čak ovaj gore vrh bi mogao biti Kozik na Mosoru. Sveti Juraj, ako se ne varam. A dolje smo sve vidjeli. Dolje je Omiš između ova dva dijela. I lijevo. U daljini je Split. Šolta. I ovdje je Brač ispred nas. Tu je Brač, Brački kanal. Idemo malo ovdje. Ovo je već zapad. Sad idemo prema jugu. Vidite koliko je tu. Kako je plavo more. I koliko je lijepo. Sad idemo malo na ovu stranu. Da vidimo jug. Tu su isto neki kanjoni. Lijep pogled prema dalje. I ovdje bi bilo skroz na jug. Znači desno Brač, Brački kanal, Biokovo. Ovdje unutra su neka naselja. Ne znam gdje to uopće jeste, to je negdje pokraj kanjona Cetine. Pogled na jug. I ovo je već opet istok. I opet kanjon Cetine. I Mosor. Evo ga, to je panorama. Cijeli krug smo vidjeli. Spektakularna i zanimljiva. Vidite brodiće. Na plavom moru.
se ističu. Idemo opet natrag. Ne znam, nekako se umorno osjećam. Ne znam zašto. Čak sam i kihao. Kao neka viroza u prehlada. Okay. Ne znam. Baš se slabo osjećam. I vrh nije nešto posebno težak. No ovi mosor je teži. Ali eto. Će još jednom Brački kanal. Dalje ide staza. Evo nas. I sjever. I vrh. To je to. Žig sam već uzeo, vidjeli ste. Sad se još moram slikati i onda se vraćamo. Jako, jako je lijepo. Još. Kozik, Sveti Jure, to je valjda ovaj tamo vrh. Kaj koji sam vam pokazao. A Debelo brdo, ono je gore. Od Solina i Dugopolja i Klisa. Evo ga, tu je Žik. I to je to. Omiška Dinara. Vrh Kula. Evo, mala pauza. I to je to. Povratak. Vraćamo se. Jedno za kraj. Idemo spuštanje. Brač. I ovdje ide staza. Tu vrh je kamen, dosta kamenja. Evo ga. Idemo dalje, spuštamo se. Samo po kamenju treba pripaziti, iako nije prevelika razlika. S kamena na kamen nije preopasno. Vidite, tu je po kamenju najviše. Tu nema ni raslinja. I zrak je sve više bijeli. Mislim da će po noći je najavljeno grmljavinsko nevrijeme. Pa to će valjda doći. Evo tu i onda se ide sve kroz raslinje dolje do kuće one. Luda kuća. Idemo, spuštamo se, vraćamo se. Već smo kod ovog strmijeg dijela. Evo tu su ona užat i kamenje. I ovdje dolje je luda kuća. Planinarska kuća. I tamo gliser i onda idemo prema Omišu. Desno. Nakon planinarske kuće. Evo, ovo je strmiji dio. I to je to. Dosta brzo se spuštamo i tako. Idemo, već prolazimo i ovdje pokraj
Planinarske kuće Luda kuća, 650 metara, PD Imber Omiš. To smo već sve vidjeli. I ovdje baš ugodno puše vjetar. Ne znam, valjda je zato izabrana ova lokacija. Ali jako dobro mjesto. Evo idemo sad vidjelica. A kad smo već tu, ajde da posjetimo. Svi smjerovi. Pa možda se dobro vidi. Idemo vidjelica. Evo malo smo se, uglavnom se spuštati. Sad smo tu na nekom kamenu. Evo, tu je vidjelica. Dolje su stijene. Neko naselja. Mjesta turistička. Južni od Omiša, ne znam kako se zovu. Evo, pogod. Idemo još ovdje. Idemo s ove druge strane. A jako blizu, minuta dvije. Tu smo sad vidjeli. I sad idemo ovdje. Evo na unutrašnje stijene. Aj tu gore vidite preko ti stijena, ovdje u sredini. Sve da gore i onda po onom ravnom dijelu do vrha. Da idemo u ovu stranu. A slično. Sličan pogod. Evo ga. To je to, nastavljamo prema Omišu. Idemo, spuštamo se i evo ovdje, ovdje je najbolji pogled na Omiš. Sad znam kad sam sve vidio. Evo, tu sam ja. Sa mojim kompletom. Sunce. I ovo je najljepši pogled, nema bolje kod toga, prema Omišu. Sad drugi najbolji je vjerojatno, vidite onu gore u tvrdu. Tamo možda ste u tvrde. I sad idemo dolje do ceste, prve kuće i onda moj automobil. Evo vidi se bijelo tamo, ovako malo lijevo nakon ovog zaleja. A ovdje su prve kuće. To je znači to sad tu dolje i gotovi smo. Nadam se da vam se sviđa ovo je Omiš, ljeto, spektakl, boje, plaže. Vidite dolje čamci, jahte, brodovi, svašta. To je to, idemo dalje, dolje do kuća, idemo. Tu smo. Kuća prva ona kod puta. I sad tu počinje prvo makadam i onda tamo kod onog zavu. Ne, još prije počinje asfalt. Ovdje sam vam rekao da je dobro za parkirati jer ima hladovina. Dok vidjet ćete, moj auto je sad dolje na suncu. Tu smo. Hladovini. Iako je tu dosta sunca, moramo priznati.
Eto. I sad ovdje po putu, one zave lijevo i dalje smo mi negdje. Idemo. Tadam, evo nas, tu sam u hladovini, auto je većim dijelom na suncu, koliko vidim. Evo dolje ide cesta natrag i gore su ove planine. I sad ćemo kao i uvijek zaustaviti našu navigaciju. Bilo je jako vruće i naporno. Podaci, vrijeme hoda 1 sat 29 minuta, 5,23 km, 3,5 km na sat. 570 metara gore i vjerojatno isto toliko dolje. Evo ga. 5-week streak. To je to za danas, nadam se da vam se svidjelo. Vidjeli ste Omiška Dinara. Uglavnom je vruće jer je blizu obale i nije toliko visoka, 800 metara, a i ja se danas nešto loše osjećam, ne znam. Neka hrana, valjda mi nije bila dobra, nešto i želudac me napuhuje. Evo, ali ipak uspjeli smo do vrha i natrag, tako da nadam se da vam se svidjelo, pogledi su nevjerojatni, tako da tu ne možemo pogriješiti. Omiš, vrh, Cetina, kanjon, Biokovo na jug, Brač, Split, sve se vidi, Mosor, fenomenalno. Evo, to je to za danas, ako vam se video svidio, kliknite like, pretplatite se i naravno podržite moj obilazak sa članstvom. Sad sam stavio ovaj layout, svako članstvo donosi neke bodove i ako skupimo dosta bodova, onda ću obići neki od tih vrhova, ispod vam piše. Sad vi vidite, ja ne vidim ovdje. Ispod vam piše, barem ću pokušati te vrhove i ja sam izračunao da toliko članova bi vjerojatno mi bilo dosta novaca da pokušam obići te vrhove. I neki od tih vrhova su jako teški. A i možda sam krivo izračunao, ali dobro, ako imamo, ne znam, 2000 članova, dobro, ne znam kada ćemo doći do toga, ali recimo da imamo 2000 bodova, onda možda ne odmah za mjesec, a možda za 2 ili 3 mjeseca bi mogli obići taj vrh koji je na 2000. Evo, to je to. Nadam se da vam se video svidio. Gledajte još neke od videa. Serijal Svi hrvatski vrhovi je skoro gotov. Još 8 vrhova na kopnu i 7 na moru. I onda je knjižica popunjena. Evo, to je to za danas, pozdrav i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Evo, to je Cetina i tamo je Omiš i tamo se ulijeva. Ovdje dolje je hidroelektrana. A mi smo bili gore. Vrh Kula i ovdje je utvrda. Evo, to je to.